U Doboju je obilježena 31 godina od stradanja spomenka Gostića, najmlađeg odlikovanog borca Vojske Republike Srpske. Spomenko Gostić sa nepunih 15 godina ostao je na vječnoj straži u rodnom selu Jovići u Maglaju, gdje je poginuo braneći svoj dom. Njegova ljubav prema rodnom selu, ali i Srpskoj, ostala je u amanet generacijama koje dolaze da sačuvaju ono za što se Spomenko borio. Ako bismo željeli da govorimo o vrijednostima poput istinske hrabrosti, poštenja, čojstva, junaštva i nesebičnosti, govorimo upravo o Spomenku Gostiću. Naša republika ipak živi i zbog njihove žrtve i daj Bože da dočeka vječnost, ako ne zbog naših grešnih, već zbog njihove žrtve, Spomenka i svih znanih i neznanih junaka.